Pa mislim da ovo je jedan odličan sastanak, kao što znamo, ovo je odnosno zadnji sastanak vezan za pripremu NATO samita koji bi trebao biti u petom mjesecu. Glavna tema ovog NATO ministarskog sastanka je terorizam i što NATO može učiniti da bi se kvalitetnije i bolje borili sa terorizmom. I druga vrlo bitna stvar je teret, odnosno izdvajanje u obrambenim proračunima NATO zemalja. Po pitanju terorizma, svi smo se složili i u ovim raspravama koji su bili, da NATO može i mora učiniti više, posebno u prostoru podataka, prikupljanja podataka, analize tih svih podataka, tako da smo se i dogovorili da se formira jedno regionalno središte, baš s ciljem prikupljanja i analize tih svih podataka koje su vezane za terorističke prijetnje. Oko proračuna, ja sam izvijestio svoje kolege da Hrvatska je napravila, ova hrvatska vlada, ogroman korak, to je da smo povećali proračun 9%, to je za nas velika odluka, i druge europske države su također povećale te obrambene proračune, tako da ja se nadam i vjerujem da će hrvatska vlada i u narednim godinama povećati obrambeni proračun, jer smatram, evo i sve moje kolege danas koje su raspravljali, smatramo da je ulaganje u obranu, da je to ulaganje i u našu sigurnost, odnosno vlastiti prosperitet svih država. Pa general Mattis je odmah u uvodu rekao da se vratio kući. General Mattis, mi svi skupa znamo da sigurnosna situacija se dramatično promijenila. Vidimo da imamo jako puno opasnosti, ugroza, rizika koji ugrožavaju naš način života, naše vrijednosti. Zato moramo ulagati u sigurnost. Mi moramo doći zajedno do tih 2%. Znamo da to nije lako, ali mislim da moramo na to biti fokusirani. General Mattis također inzistira da ove europske države također dođu do tih 2%. Također inzistira da države koji nemaju sada 2%, da se naprave konkretni planovi, nacionalni planovi, u kom vremenu i na koji način države trebaju doći do tih 2%, tako da mislim da je to zajednička zadaća svih nas ovdje. Mi moramo podijeliti tu odgovornost u okviru NATO-a upravo radi mira, radi sigurnosti na ovim prostorima. General Mattis je i danas potvrdio da Amerika ostaje čvrsto uz NATO, da ostaje čvrsto uz vezu, transatlantsku vezu, i mislim da tu neće biti nikakvih problema. A mislim da se svi moramo fokusirati na mir i na sigurnost. Mislim da je to najbitnije danas za našu Europu. I mislim da moramo imati tu odgovornost, moramo tražiti načine kako kroz komunikaciju i sa Rusijom svi skupa zajedno doprinositi to mir i sigurnosti. Evo, to je i službena politika Hrvatske. Sljedeće godine trebamo postati postrojbu u Litvu. Kako teku pripreme za to? Pa pripreme teku jako dobro. Vi, kao što znate, na prošlom NATO samitu u Varšavi, mi, Hrvatska, deklarirala je spremnost da pošalje jednu satniju u sklopu njemačke borbene skupine u Litvu. Vojska, Ministarstvo obrane radi sve pripreme koje su potrebne da ti naši dečki budu spremni, sposobni, osposobljeni, da oni imaju tu interoperabilnost koja je potrebna, da mogu zajednički raditi. Tu su i ostale države, tu je i Belgija, tu je Norveška, tu je Nizozemska, tu je Francuska. Mi ćemo sada u ministarstvu pokrenuti proces donošenja odluke. Znači, idemo demokratski prema vladi, da najprvo vlada donese tu odluku sa svim argumentima, onda nakon toga idemo prema Saboru. Ja se nadam da će Sabor sredinom godine biti u poziciji da odlučuje
o slanju te postrojbe u Litvu. A s kojom opremom se planira ići u Litvu? Pa, vi znate da su hrvatski vojnici brend, oni su prepoznati kao profesionalni, oni su priznati od naših i partnera i saveznika. Hrvatski vojnik je opremljen sa hrvatskim proizvodima. Jasno da nam treba i ta dodatna oprema. Tu dodatnu opremu mi sada imamo, tako da mislim da će oprema biti sva ona koja je potrebna, da ta zadaća koja je pred hrvatskim vojnicima, da se ona ispuni na najbolji mogući način. Svoje neke od važnijih bilateralnih aktivnosti, da ste uspjeli nešto razgovarati, barem u prolazu sa ministrom Matisom? Pa jesam. Pozdravio sam ministra Matisa, čestitam mu. Vi znate da on isto umirovljeni general. Vi znate da sam ja isto završio US Army War College. Ono, baš smo se srdačno pozdravili, razgovarali. Mislim da će biti prilike i što prije da razgovaramo i formalnije sa generalom Matisom, kažem, u interesu i Hrvatske i Sjedinjenih Američkih Država. Za nas Sjedinjene Američke Države su strateški partner u području obrane i sigurnosti i mislim da je vrlo bitno ta razina komunikacije i na ovoj ministarskoj razini. Osim toga, osim svih ovih sastanaka i neformalnih sastanaka sa svim mojim kolegama, ministricama i ministrima ovdje, imam i tri bilateralna sastanka, to je sa kolegom ministrom Poljske, zatim sa kolegom ministrom Češke i sa kolegom ministrom Rumunjske. Vi znate da ove godine mi moramo donijeti odluku po pitanju našeg Hrvatskog ratnog zrakoplovstva. Vi znate da mi imamo suglasje hrvatske vlade za taj dio. U pripremi želim još jednom čuti sva iskustva koja je imala Češka vezano za nabavku te borbene eskadrile. Također želim čuti iskustva i Poljske oko te borbene eskadrile. Želim čuti iskustva i kolege u Rumunjskoj oko nabavke ti. Vi znate da su Rumunji nabavili polovni F-16, Česi su nabavili Gripen, Poljaci su nabavili novi F-16. Znači, želimo kroz ovaj proces, kroz jednu uključivost, sagledati sve načine rješavanja tog pitanja, tako kroz jedan sustav da imamo sve elemente krajem godine da možemo odgovorno i priuštivo donijeti najbolju odluku za našu Hrvatsku.